Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi brzo, kratko, ali efikasno prolazimo kroz parlamentarne demokracije u međuratnom razdoblju. U prethodnom videu bavili smo se versijskim poretkom i vidjeli smo kako izgleda nova karta Europe. Danas ćemo se baviti prvom polovicom država koje za svoje državno uređenje su odabrale demokraciju. Za početak malo ćemo se pozabaviti općenito pojmom demokracije. Vidjet ćemo kako bi trebala izgledati jedna demokratska država. Onda ćemo odraditi 3 konkretna i vjerojatno najvažnija primjera. To su nam Sjedinjene Američke Države, Ujedinjeno Kraljevstvo i Francuska. A zatim ćemo se pozabaviti novim političkim teorijama, kao što su liberalizam, još bitnije kako bi trebala izgledati liberalna demokracija, te kako će ona utjecati na sve ostale aspekte, od crkve do ekonomije, stvarno na sve. Osobe koje nam se nalaze na početnom slikokazu su nam napred Leon Blum, francuski političar, a iza njega Andrew Volstead, američki političar. Ovako na prvu zvuče kao da vjerojatno niste čuli za njih, to je sve u redu. Ali sad kad se dotaknemo što su oni zapravo napravili, koja su bila njihova djela, skužit ćete da se radi o dosta važnim i utjecajnim političarima. Definitivno njihova djela su ostala zapamćenija nego oni sami. Pa možemo krenuti. Prije samog početka volio bih napomenuti da je ova prezentacija napravljena prema udžbenicima koje je odabralo Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske. A to su Tragovi 4, izdavač Školska knjiga, Povijest 4, Alfa i Svijet prije nas, Povijest 4, Meridijani. Postoje prije, i dalje postoji 4. udžbenik nakladnika Profil, ali do prije nekih mjesec dana on se dalje aktivno koristio, sad je izbačen sa tog popisa, tako da ako se pripremate možda za natjecanje ili ako samo koristite taj udžbenik, vjerojatno ga više ne koristite jer je rečeno da se nabave novi udžbenici. Eto. Samo sam to htio reći, znači 99% uvijek mojih videa, mojih prezentacija je objektivno, ja jako rijetko iznosim svoje mišljenje, ali budući da sam Hrvat, onda ljudi često misle da ja samo, ili možda da nešto ne znam ili da ne kažem namjerno, nije istina. Ne želim da video traje predugo, pa onda govorim samo ono šta mi u Hrvatskoj moramo znati. Eto, tako je kako je. Pa, evo nas. Europa nakon Prvog svjetskog rata, ovo je stanje 1920. nakon što je završila mirovna konferencija u Parizu i tu smo i stali zadnji put. Karta je podijeljena zapravo na 2 dijela. Prvi dio zelenom bojom su nam obojene države koje su pobjedile u Prvom svjetskom ratu. Rumunjska, Italija, Grčka, Francuska, Velika Britanija, Irska, Portugal, sve poznato. Crvenom bojom su nam obojane države koje su izgubile. Njemačka, Austrija, Mađarska, Bugarska i Turska. Ovom krem s međom bojom su obojane novonastale države. Mi imamo 9 novih država. Kraljevina, SHS, Čehoslovačka, Austrija i Mađarska zapravo su nove 2 države. Poljska, Litva, Latvija, Estonija, Finska, plus, ja uvijek volim napomenuti, i Turska. Zapravo nije nova država, već imamo 4 velika carstva europska ili 3, ovisno kako brojite, koja mijenjaju svoje državno uređenje. Njemačka postaje republika, Osmansko carstvo postaje republika i sad imamo Republiku Tursku. Rusko carstvo se mijenja u Savez sovjetskih socijalističkih republika. Također, Austro-Ugarska Mađarska se u potpunosti, Austro-Ugarska monarhija se u potpunosti raspada na nekolicinu novih država, a baš nasljednice tih država su Austrija i Mađarska, zato njih ubramo kao gubitnice, odnosno poražene države. Odlično. Sad možemo konačno krenuti. Pojam demokracije je dosta kompliciran, nije ga stvarno lako definirati, obično se navodi kao tip političkog poretka u kojem vlast proizlazi iz naroda. Od tudi zapravo i nastaje riječ demokracija. Demos, narod, puk,
Kracija, dolazi od grčke riječi kratos, vladati, kontrolirati, kako god hoćete to prevesti. Uvijek će vam ti oblici vladavine imati nastavak kracija, više manje uvijek, jer znači doslovno vladati. Pa imamo demokracija, teokracija, kleptokracija, vladavina korumpiranih, onih koji rade samo u vlastitom interesu. Eto. Tako da kad čujete taj kracija, znate da se radi o nekom obliku vladavine. Nakon Prvog svjetskog rata, zapravo više manje sve države u Europi prolaze kroz neku vrstu gospodarske recesije. Stopa nezaposlenosti je užasno velika i to se odražava na standard života. Ne samo to, već i na gospodarstvo, ljudske slobode, jednostavno kako izgleda cjelokupni život. A ne izgleda baš najbolje. Tu na scenu nastupa SAD. SAD zapravo uopće nije bio gospodarski dotaknut ratom. Naravno je skupo otplaćivanje, odnosno financiranje ratne industrije, to je istina, ali nakon Prvog svjetskog rata SAD postaje svjetska sila. Imamo do sad je Velika Britanija, Francuska, Španjolska, to su sve bile neke svjetske sile. Nakon Prvog svjetskog rata zapravo ćemo ih prestati zvati svjetskim silama. One će i dalje imati svoja kolonijalna carstva, imat će ih sve do kraja Drugog svjetskog rata i još malo nakon, a onda će krenuti dekolonizacija, ali zapravo prava svjetska sila bit će SAD. Zašto je to tako? Jer će SAD svim tim drugim državama financijski pomagati. Ako ste svjetska sila, onda vam ne treba financijska pomoć. SAD-u nije trebala. Zato mi prestajemo Veliku Britaniju, Francusku zvati svjetskim silama. SAD iz rata izlazi bogatiji i moćniji nego ikada i to se primjećuje jer kod njih kreću takozvane lude 20. I to je najbolji primjer kako je lijepo bilo živjeti u Americi 20. stoljeća. Ipak, SAD ima jedan veliki problem, a to je žensko pravo glasa. Oni sebe uvijek vole nazivati koljevkom moderne demokracije. Mi znamo da se moderna demokracija razvijala iz dva središta. Jedno je bilo SAD, drugo je bilo Francuska. Nama u Europi puno je bilo bitnija Francuska, odnosno Francuska revolucija. Ipak, američka je ona koja je stvorila, to će vam uvijek Amerikanci reći, stvorila je modernu demokraciju, koju onda Francuzi preuzimaju. Jako često ljudi misle da je obrnuto, misle da je prvo bila Francuska, pa američka revolucija. To nije istina, Amerikanci stvarno jesu, ali postoje dvije važne razlike između demokracije koja se rodila u Americi i demokracije koja se rodila u Francuskoj. Dok je američka demokracija zasnovana na individualizmu, pojedinac je važan, znači dobrobit pojedinca, u Francuskoj revoluciji imamo totalno nešto obrnuto, rađa se nacionalizam. Kao da se rađa nacionalizam, odnosno rađa se pojam nacije, kao politički svjesnog naroda. Nakon toga sve vam je jasno kako će ići, u većini država će se javljati nacionalni pokreti, pa tako će biti u Hrvatskoj 30. godina 19. stoljeća. Budući da su se Amerikanci zvali koljevko demokracije, oni su jako htjeli imati to žensko pravo glasa. U Britaniji, zapravo po svim razvijenim demokratskim državama, to je uključivalo Veliku Britaniju, Ujedinjeno Kraljevstvo, SAD, Francusku, javljaju se tako zvani sufražetski pokreti. To su pokreti koji su se borili za žensko pravo glasa, ali ne, to im je bio primarni cilj u to vrijeme, ali ne samo to, već i za bilo kakva prava žena. Jer kao što znamo, žene su bile u jako lošem položaju što se tiče ljudskih prava u odnosu na muškarce u tom razdoblju. A ono osnovno ono osnovno političko pravo je pravo glasa. Još bitnije, budući da se radi o demokraciji, svi znamo da je demokracija zasnovana na onoj izreci biti biran i moći birati. Eto, to je to je ta osnova osnove. Osim toga, prva država koja će zapravo dopustiti žensko pravo glasa je bila Novi Zeland 1893. godine. Godina koja se mora znati. Mislim, nije kao da je ultra bitno, ali
tada prvi put imamo žensko pravo glasa. Nakon toga sufražetski pokret stvarno ulazi u jednu drugu brzinu, što bi se reklo, i kreće napredovati kroz sve države. U ove najrazvijenije dolazi u međuratnom razdoblju. U Hrvatskoj, odnosno na teritoriju Hrvatske, žene su prvi put mogle glasovati 1945. na prvim ustavotvornim izborima, odnosno na izborima Jugoslaviji za ustavotvornu Sabor, ako se ne varam da se to kod nas zvalo, uglavnom na tim prvim demokratskim kakti izborima u Jugoslaviji. Također jedna vrlo važna odlika demokracije, koja u to vrijeme, odnosno prije toga nije postojala, je kako je izborno pravo. Ono je do tad bilo javno, nije bilo opće. Opće znači da mogu glasati muškarci i žene, odnosno da svi mogu glasovati. Sada izborno pravo postaje tajno, znači anonimno, a zapravo još bitnije, dosta kasnije će postati i opće. Na ovoj lijevoj slici imate stroj za glasovanje iz 1925. A na desnoj slici imate zgradu francuskog parlamenta, odnosno, francuskog parlamenta. Izvor imamo jedan koji bih samo volio obraditi, a to su, kaže ovako: razlozi koji su pridonijeli širenju demokracije nakon Prvog svjetskog rata bili su višestruki. Europske države prihvatile su demokraciju dijelom i zato što su velika četvorica, znamo ko su velika četvorica, znači to su bili predsjednik SAD-a te premijeri Velike Britanije, Francuske i Italije. Napose predsjednik Wilson inzistirali na demokratskoj vlasti kao temelju nove Europe. Neovisno o tome, i sam je rat na svoj način pridonio demokratizaciji, pojačavši pritisak za uspostavu demokratske vladavine. Unutar raspadajućih monarhijskih sustava ljudi su bili mobilizirani u velikom broju. Kad je rat završio, zahtijevali su promjenu, boljitak, udio u vlasti, nadu u budućnost. Naglo se proširila politička baza društva. Bio je to nezaustavljiv proces. Političke stranke došli su u priliku mobilizirati znatno veći broj glasača. Broj britanskih glasača porastao je s 8 milijuna 1884. na 22 milijuna 18. a njemačkih s 14,5 milijuna 12. na nešto manje od 36 milijuna 19. godine. Eto ga. I sad prelazimo na prvi konkretan primjer, a to su nam Sjedinjene Američke Države. Kao što smo rekli, koljevka moderne demokracije stvarno i jesu bili. Spomenuo sam bio da većina modernih, suvremenih, demokratskih država, liberalnih, tek nakon Prvog svjetskog rata ženama daju pravo glasa. Takav je bio i SAD. Žene u SAD-u pravo glasa dobivaju 1920. godine, a američki starosjedioci, odnosno indijanci, dobivaju 24. godine pravo glasa. Afroamerikanci će se dosta nakon toga svega, tek u drugoj polovici 20. stoljeća, nakon dugotrajnih borbi, će se tek uspjeti isporiti. Sad, vrlo nam je bitno da obrazložimo kakav je to politički sustav u SAD-u, budući da se zapravo dosta razlikuje od našega. Kod nas u Hrvatskoj danas, znači 2024. godine, mi imamo parlamentarni sustav. Znači, imamo parlamentarne izbore i imamo predsjedničke izbore, plus još druga dvije europske i lokalne izbore, ali ok, fokusiramo se sad na ovu. Uglavnom, kod nas to tako izgleda, da na parlamentarnim izborima biramo zastupnike u parlamentu, onda oni biraju vladu, a na čelu vlade je premijer. Na predsjedničkim izborima direktno biramo predsjednika. U SAD-u to ne izgleda tako. Kod njih postoje također dvije vrste izbora. Postoje izbori za zakonodavno, vrhovno zakonodavno tijelo koje se naziva Kongres, te predsjednički izbori. Kod njih je Kongres, znači ono što je kod nas Sabor, je dvodomni. To znači da ima, čuti ćete jako često, gornji i donji dom. Gornji dom se zove Senat, donji dom se zove Zastupnički dom, odnosno na engleskom Senate i House of Representatives. Zapravo ljudi direktno sudjeluju na izborima i za jedne i za druge.
Osim toga, zapravo još bitniji, budući da je sva izvršna vlast koncentrirana u rukama predsjednika u SAD-u, što nije slučaj kod nas u Hrvatskoj. Predsjednički izbori održavaju se svake 4 godine i nisu baš onako najdemokratičniji. No sad kad pomislite demokratski izbori, onda vam to obično izgleda tako da ok, sad imamo nekoliko ljudi za koje biramo, ko skupi najviše glasova je pobjedio. U SAD-u to ne radi tako. Mislim, skupljaju se dalje glasovi, ali ne skupljaju se glasovi nas, običnih ljudi, odnosno njih običnih ljudi, već se skupljaju elektorski glasovi, kojima zapravo svaka savezna država ima određen broj glasova i predsjednički kandidati se natječu da pobjede u toj saveznoj državi i osvoje sve elektorske glasove. Tako da vam se znalo događati, kao što je bilo i 2016. kada je Donald Trump pobjedio, da onaj ko osvoji više glasova, znači više glasova, baš ono pravih glasova, ne pobjedi samo zato što je osoba protivnik je osvojio više elektorskih glasova. Kažem, takvi su bili izbori 2016. kada je Hillary Clinton osvojila više običnih glasova, ali Donald Trump je ipak osvojio više elektorskih glasova i postao predsjednik SAD-a. Takav je njihov sustav, što je tu je. Još jedna stvar koja se možda na prvu ne čini najdemokratičnijom je zapravo što je u SAD-u de facto ozakonjeno dvostranačje. Postoji i druge strane, ali pretpostavljam da nikad niste čuli za niti jednu drugu stranku osim demokratske i republikanske stranke. To su dvije najjače stranke, razvijaju se za vrijeme američkog građanskog rata, zapravo još malo prije, ali pogotovo će se isticati za vrijeme američkog građanskog rata. Ono što je zanimljivo je da su se uloge u potpunosti promijenile. Prije je republikanska stranka bila ona liberalnija, demokratičnija, bila je za veći napredak, tako da je jedan od predsjednika koji su dolazili iz te stranke bio Abraham Lincoln, a mi znamo da danas, na primjer, Donald Trump dolazi iz te stranke, dok je zapravo danas demokratska stranka se zalaže za one stvari za koje se republikanska stranka zalagala prije 2 stoljeća. Eto, jedna vrlo interesantna zamjena. Osim toga, vrlo nam je bitno napomenuti još nešto što se u SAD-u u tom trenutku događalo. A to je da su imali užasno velikih problema s kriminalom, sa mafijama, vjerojatno ste svi pogledali barem jedan film o nekoj mafiji italijanskoj, možda ste igrali igrice, postoji jako puno dobrih igrica koji opisuju stanje, pogotovo u onim velikim gradovima kao što su New York, Chicago i takvi gradovi, mislim da vam je sve jasno. Tu na scenu nastupa onaj naš čovjek sa prvog slikokaza, Andrew Volstead, američki političar o kojem sam pričao, za kojeg vjerojatno nikad niste čuli, koji je predložio 1919. jedan zakon koji se zove Zakon o prohibiciji. Prohibicija je zabrana točenja i prodavanja alkohola. Od tud vam nastaje ova desna slika. Na njoj je John A. Leach, zamjenik zapovjednika policije New Yorka, nadgleda agente koji proljevaju alkohol zapljenjen tijekom 1921. godine. Znači, doslovno kanalizaciju proljevaju alkohol. Sad, je li prohibicija bila najbolja? Nije uspjela baš organizirati, zato što nije došlo do, kao na papiru je to bilo zabranjeno, ali jednostavno to se nije tako dogodilo, već suprotno, dolazi do razvoja crnog tržišta, organiziranog kriminala, jačanja mafija, znači sve ono što su htjeli zaustaviti time, samo su pogoršali. 1929. godine dolazi do velike gospodarske krize. Upravo ovo sam krivo napisao, odnosno povezano je sa 33. Ali ono što sam htio napisati je velika gospodarska kriza je bila 29. A zbog toga 33. godine dolazi do jednog od najpoznatijih američkih zapravo ekonomskih planova koji se zove New Deal, koji je uspio izbaviti SAD iz gospodarske krize, a njime je ukinuta prohibicija.
Ovdje imate jedan zanimljiv citat, odnosno izvor, ako ga želite pročitati, ostavljam ga vama, ja ga neću sad čitati, zapravo se radi o nekim stvarima za koje se zalagao predsjednički kandidat koji je došao nakon Woodrowa Wilsona kao predsjednik. A mi sada ovdje imamo i tablicu svih američkih predsjednika koji su bili u međuratnom razdoblju, kao što možemo vidjeti. Imamo demokratsku, republikansku stranku, a redom su nam išli Wilson, Harding, Coolidge, Hoover i Roosevelt. Roosevelt, jedan od najpoznatijih američkih, ako ne i najpoznatiji američki predsjednik, jedini koji je služio više od 2 mandata. Ustavom je dopušteno služiti najviše 2 mandata, ali on je služio 3. za vrijeme svog, mislim da je 3. bio mandat, 3. mandata preminuo je, eto ga, od bolesti. Jako je bio teško bolestan, već kao što vidite, bio do 45. umire. Zapravo je pratio SAD kroz cijeli Drugi svjetski rat. Nakon njega, za vrijeme Drugog svjetskog rata umire. Također, kao što vidite, 33. dolazi na vlast i spašava SAD od gospodarske krize. Ujedinjeno kraljevstvo. Da, ovo će sad biti dosta, kao što vidite, ima jako puno stvari koje bi volio proći, tako da ne duljimo. Ujedinjeno kraljevstvo 1918. godine donosi zakon o ženskom pravu glasa, točnije zakon o zastupanju naroda je službeno ime, no žene su tek 28. u tom pravu bilo potpuno izjednačene s muškarcima. Također, za razliku od SAD-a, u kojem smo rekli da imamo dvostranačje, u Ujedinjenom kraljevstvu imamo višestranačje. Makar i tu je to višestranačje simte tamte, jer zadnjih 70 godina na političkoj sceni se konstantno izmjenjuju samo 2 stranke, ali kad vi pogledate britanski parlament, zapravo imamo više stranaka. Povijesno najjača stranka je bila, i trenutno i dalje je, konzervativna stranka. Jedna stranka koja više nije toliko jaka je liberalna stranka, a zapravo mjesto druge najjače stranke danas ima laburistička stranka, odnosno stranka rada, koja se baš u ovom međuratnom razdoblju i javila. Sad, zašto se javljaju takve stranke, odnosno laburističke, stranka rada? Tu odmah čujete rad, radnici, sindikati, socijalizam, komunizam. Može, to je obično tako desni političari uvijek imaju ta stajališta, da će sindikalizam i zauzimanje za radnička prava dovesti do komunizma, a komunizam, ljudi su se u tom razdoblju jako bojali komunizma. Oni su smatrali da komunizam uništava demokraciju. Koliko su ti strahovi bili opravdani, ja neću sad ulaziti u to, ali ja samo navodim da su se ljudi doslovno bojali komunizma. Zapravo i socijalizma, jer su socijalizam i komunizam su u to vrijeme bili sinonimi, što stvarno nije istina. Znači, politički gledano to nisu sinonimi. Oni jesu lijevo, ali nisu ista zalaganja. Tako da je i sindikalizam, a sindikati se zapravo rađaju u Ujedinjenom kraljevstvu, dolaze na neku crnu listu. Ipak, postoji, kao što sam i napisao, postoji jačanje apsolutno svega toga, i socijalizma, i stvarno i komunizma, i sindikalizma. Sindikati zauzimaju dosta jaku ulogu, ali kažem, postoji velika skepsa oko svega toga. Zato se to u SAD-u, koja je koljevka demokracija, uopće se takva pitanja ne pojavljaju. Oni i dan danas se boje riječi socijalist. Vi nikad nećete čuti da neki političar koji stvarno želi uspjeti u SAD-u dođe i otvoreno kaže da je socijalist. Uništena bi mu bila politička karijera. Ipak, 1923. a to ćemo vidjeti na sljedećem slikokazu, u Veliku Britaniju na vlast prvi put dolaze laburisti, znači stranka rada, kao neka malo socijalistička, odnosno možda ne socijalistička, već socijaldemokratska stranka. Ajmo tako reći. Sad, malo ćemo razmatrati kakvi su bili odnosi Velike Britanije prema Njemačkoj, koja je proglašena za glavnog krivca, a to smo zapravo već pričali u zadnjem videu, pa neću previše komentirati to. Britancima se baš
i nije svidjela tolika stroga kazna. Više su dijelili mišljenje sa SAD-om da ne bi trebalo toliko kazniti Njemačku. Ipak su se zalagali donekle za kažnjavanje, nisu bili ko Wilson opušteni oko tog pitanja, ali definitivno nisu bili niti koliko su Francuzi se zagovarali za zapravo uništavanje cijele Njemačke i gospodarski i politički, baš su im teške reparacije nametnuli, ali ni Britanija nije bila nešto bolja prema Njemačkoj. Sjećamo se da su Britanci zahtijevali da se vojne mirovine britanskih vojnika plaćaju iz njemačkog proračuna. To je stvarno wow. Sad, vrlo nam je bitno napomenuti što su Britanci, odnosno kakav je bio odnos Velike Britanije prema svojem kolonijalnom carstvu. Rekli smo, svi znamo zapravo da Ujedinjeno Kraljevstvo imalo je ogromno kolonijalno carstvo i mi ćemo se danas baš pozabaviti sa ključnim pitanjem, a to je irsko pitanje, budući da im je to susjedna država i zapravo je najkompliciranije, ali i najbolje riješeno za neke najbolje riješeno u ovom razdoblju. Imamo 8 godina kroz koje bih ja volio proći, dosta je to sad sve komplicirano, tako da ja ću pokušati što bolje se vam objasniti. Još u 19. stoljeću razvija se taj irski separatistički pokret, potaknut glavnom organizacijom koja se zove Sinn Féin. To znači mi sami. I ona je bila i ostala najjača politička organizacija u Irskoj sve do 20. stoljeća. A vidimo da je u 20. stoljeću. Oni se uspijevaju izboriti 1914. za zakon o ograničenoj irskoj samoupravi, takozvani Home Rule. On će na snagu stupiti tek 1916. godine, a u isto vrijeme u Dublinu, znači glavnom gradu Irske, izbija uskrsni ustanak protiv Britanaca koji je krvavo ugašen. Nakon toga, nakon Prvog svjetskog rata kad završi, 19. Sinn Féin proglašava nezavisnost Irske koja dovodi do Irskog građanskog rata. Irskog rata za neovisnost. U tom ratu Irska pobjeđuje, pogotovo radi jedne vojne organizacije, takozvane Irske republikanske armije, odnosno IRA, Irish Republican Army, a to nas dovodi do 1921. kada nastaje slobodna država Irska. Sad, slobodna država Irska je zapravo imala status dominiona. Znači, imala je tu jako veliku zastupljenu samoupravu. Posjetimo se, dominioni su bili britanske kolonije koje su imale izuzetno visok, zapravo najviši stupanj autonomije koje je britanska kruna dopuštala. Takvi su bili Kanada, Južna Afrika, Australija, Novi Zeland i sada i slobodna država Irska. Ali bilo je ljudi kojima se to nije svidjelo, a bilo je ljudi kojima se to svidjelo. I zato izbija Irski građanski rat od 22. do 23. Pobjeda, ja sam tu napisao, pro-britanske slobodne države Irske, odnosno zato što slobodna država Irske zapravo bila dominion, nije bila slobodna, niti je bila konkretno država, bila je samo Irska, ajmo to tako reći, i ona je bila pro-britanska, njime je zapravo odgovaralo da oni ostanu dominion. I sad tu dosta imate političkih zavrzlama, dosta je to sve jedno komplicirano razdoblje, koje završava 37. kada se Irska konačno uspijeva izboriti za svoju potpunu neovisnost i time završavamo eru od 20 i nešto godina koje su popratile ovo irsko pitanje. Imamo ovdje dvije slike. Imamo dvije slike. Prvo nam je gore ustanak u Irskoj, taj uskrsni ustanak u Dublinu. U Dublinu. I ovdje vidimo djecu koja kopaju po ruševinama. Baš dosta jedno tužno. Dosta tužno
to izgleda i definitivno ovakve slike baš zapravo pokazuju najgore od takvih stvari. A dole imamo Michaela Collinsa koji se obraća okupljenima u Corku, to je grad u Irskoj, 1922. On je bio glavni obavještajac IRE, znači Irske republikanske armije, odnosno vojske, a bio je jako istaknuta osoba u borbi za irsku nezavisnost. Evo ga. Ovdje imate sada listu svih britanskih premijera i monarha, pa možete vidjeti da je jedan dio Prvog svjetskog rata su bili pod, neću izgovoriti ovo prezime jer stvarno ne znam kako bi se trebalo izgovarati. Zatim imamo Davida Lloyda Georgea, vrlo, vrlo bitnog, kao što vidimo u vremenu potpisivanja Pariške konferencije. Onda imamo razdoblje od konzervativaca, 23. kao što smo rekli na izborima pobjeđuju laboristi. Zatim imamo konzervativce, pa imamo nacional-laboriste, ponovno konzervativce, još jednom konzervativce. Nama će biti dosta značajan ovaj britanski premijer, Neville Chamberlain, koji kao što možemo vidjeti će biti za vrijeme Drugog svjetskog rata, ipak odlazi 40. A mislim da onda već i sami znate ko će 40. doći na prestolje, koji će doći kao premijer, Winston Churchill. Evo ga. I sad kao treći primjer nam ostaje Francuska. Francuska je definitivno najčudnija demokracija, ja bih se tako volio izraziti. Za početak, žene dobivaju pravo glasa tek 1945. godine, kad i u Jugoslaviji. Ako ste mislili da je američki sustav kompliciran, francuski je jednako kompliciran, ali sam sebe još dodatno komplicira. Sad ćete vidjeti što želim zapravo reći. Znači, on je u teoriji parlamentarni sustav. Građani biraju parlament, ovo je tipfeler, ispričavam se, parlament, a onda parlament bira i vladu i predsjednika države. Znači, kao parlamentarni sustav je se bira parlament, ali parlament bira još i predsjednika. Ok, to neće biti tako. Nakon 50. godina 20. stoljeća Francuzi će postati zapravo popularni baš zato što su jedna od rijetkih država koji će preći na polupredsjednički sustav. Odnosno, bira se parlament, bira se predsjednik države, a predsjednik države bira vladu i predsjednika vlade. To je čudno, ali mislim da vam je jasno. Ne samo to, već jedna dosta komplicirana stvar je bila to zato što se pazite sad statistiku, između 1920. i 40. sastavljene su čak 33 vlade. E sad, meni to ne bi stalo u prezentaciju, tako da ja ću vam sad, samo sekunda, imam ovdje Word dokument u kojem sam ispisao apsolutno sve francuske premijere. Kao što možete, ovo je Treća republika, znači koja je bila od 1870. znači kraj Francusko-Prusskog rata do 40. odnosno do okupacije. I kreće zapravo za vrijeme Prvog svjetskog rata. Evo. Znači to ide, znači jako puno i onda tu ide dalje Višijevska Francuska. Ok, samo sam vam to htio pokazati jer je dosta interesantno. Stvarno imali su jako puno, ne bi imalo smisla da vam ja to sad stavim ovdje jer se niš ne bi vidjelo. E sad, isto kao i u Britaniji, javlja se dosta jak utjecaj socijalističkih stranaka, pogotovo komunista. Ali ne samo to, javljuje se i fašizam nekog određenog tipa, nakon velike gospodarske krize koja je pogodila Francusku, koji zapravo želi ukinuti parlamentarizam i demokraciju i na taj način riješiti veliku gospodarsku krizu. Kažem, ne samo da im je politički sustav kompliciran, već iz te kompliciranosti prolazi još veća kompliciranost političke situacije. Tako da te 33 vlade ja mislim da najbolje opisuju političko stanje u Francuskoj, a ono je bilo jako teško. To dovodi, do tog sveg dovodi zapravo onda osnutak vlade takozvane Narodne fronte, koja je
bila socijaldemokratska dosta i poboljšala položaj radnika. Ipak, Francuska, iako na unutarnjoj politici je to izgledalo kao jedan veliki kaos, na vanjskoj politici je bila dosta dominantna. To se najbolje ogleda u osnutku Male Antante. Mala Antanta je bila politički savez koji je za glavnu ulogu imao zaustaviti ponovno ujedinjenje, odnosno ponovni osnutak Austro-Ugarske monarhije. A činile su ga Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, znači SHS, Čehoslovačka i Rumunjska. Eto. A bile su, zapravo cijela ideja bila francuska i bile su pod upravom, odnosno pod kontrolom, neću reći kontrolom, ali mislim da razumijete. Znači, Francuzi su gledali šta se događa. Tako da od tud proilazi ta dominantna politička uloga. Također, Francuzi su vam okupirali, Francuzi i Belgijci, ispričavam se, su okupirali Ruhr, užasno bogatu njemačku oblast, od 23. do 25. i na taj način još ekstra pridonijeli uništavanju njemačke ekonomije. Ali, ne samo to, nego su znali da, mislim da su oni bili poprilično svjesni da to što oni rade neće donijeti mir, da će se u jednom trenutku će nešto puknuti i Njemačka će valjda i u najlošijem stanju u jednom trenutku se nekako uspjeti obnoviti, napasti Francusku. To se stvarno je dogodilo. Znači, Njemačka sa dna, stvarno Hitler dolazi i izbavljaju. Oni postaju europska sila i napadaju Francusku. Francuzi su se pripremali, to je ova Maginjova, mislim da se tako čita G kao Ž, Maginjova linija, koja je bila obrambeni sustav koji je pratio cijelu granicu Francuske i Njemačke, ali nije baš najbolje utvrdio granicu s Belgijom, tako da kad su Njemci išli i napadali u Drugom svjetskom ratu, išli su preko Ardena, koji nisu bili zaštićeni, jer je to bilo užasno brdovito i šumovito područje i Francuzi su bili uvjereni da nema šanse da će Njemci napast kroz takvo jedno područje, ipak su bili u krivu. A ovo vam je gore prikaz, mislim da su ovo britanske trupe koje ulaze u jednu od utvrda u Maginjovoj liniji. E sad, ovdje gore imate jednu aferu, Staviski, ili Štaviški, stvarno ne znam kako se čitaju francuske imena, ispričajte me, evo, jednostavno. To mi nikad nije išlo, a ona je jako povezana sa antisemitizmom. Francuzi zapravo su oduvijek imali problema sa antisemitizmom. Sjećamo se prošle godine, samo u jednom od videa smo spominjali aferu s kapetanom Dreyfusom, koji je bio Židov i zapravo mu je bilo namješteno, cijela afera je bila stvarno namještena, samo zato što je bio Židov. Slična je bila i ova afera, a mi ćemo popratiti još jednu aferu koja je također proizašla zbog antisemitizma, a to je afera s Leonom Blumom, koji je bio francuski premijer. Ok, evo, pročitat ću šta sve piše. Znači, Leon Blum bio je francuski pravnik, književnik i političar, prvi socijalistički predsjednik francuske vlade. Budući da je bio židovskog podrijekla, postoje metom napada katoličke i antisemitske desnice. Desnički zastupnik Valta, vjerojatno, poslije prvi povjerenik za židovsko pitanje u francuskoj ratnoj vladi, izjavio je u zastupničkom domu: vaš dolazak na vlast nesumnjivo je povijesni događaj. Prvi će put ova stara galo-romanska zemlja biti pod vlašću jednog Židova. Ja imam hrabrosti javno izreći ono što nacija duboko u sebi misli. Poželjno je da ovu zemlju vodi čovjek koji je potomak ovog tla, a ne lukavi kalmudist. U Blumovoj prvoj vladi mjesto su našli žene na nižim funkcijama, iako tada još nisu imale glasačko pravo. Blum je predložio i zakon o ženskom pravu glasa, ali je njega odbio senat kao i u ranijim takvim pokušajima. To su pravo žene stekle tek 44. Ovo vidite ovdje na primjer piše 44. U školskoj knjizi piše 45. Eto. Odlukom privremene vlade generala Charlesa de Gaulle'a. Evo ga. Leon Blum, ja mislim da je jako zanimljiv jedan izvor.
I sada dolazimo do naše zadnje današnje lekcije, a to je liberalne demokracije i trodioba vlasti. Ovo ćemo ultra brzo proći, jer nije zapravo povijesno pitanje, već je više pitanje za politiku, politologiju još bolje. Imamo nekoliko osnovnih pojmova. Prvo je referendumsko pitanje. Referendumsko pitanje je jedan odličan primjer antičke demokracije, odnosno to je izravno izražavanje glasača o nekom pitanju. Na primjer, 2000, kad je bilo za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, jedno od referendumskih pitanja je bilo želite li da Hrvatska uđe u Europsku uniju. Mi smo do sada u hrvatskoj povijesti imali samo 3 referenduma, što nije baš najbolje, odnosno najdemokratičnije, ali eto, tako je kako je. Prvo nije niti bilo u Hrvatskoj, bilo je 90. kad se izglasavalo želite li da Hrvatska bude samostalna država. Onda smo imali u Europskoj uniji i imali smo o tome kako se definira brak. Eto. Nakon referendumskog pitanja dolazimo do trodiobe vlasti. To vam je ova sličica gore, jako lijepa sličica iz Alfinog udžbenika, mislim da odlično prikazuje. Trodioba vlasti dijeli se na zakonodavnu, izvršnu i sudbenu, odnosno sudsku, sinonimi. Kao što možete vidjeti, oni su svi povezani. Svi su u zavisnosti jedni od drugima i to je čar trodiobe vlasti. Zato i ona radi, zato i većina država danas ima tako. Zakonodavna je više manje uvijek parlament, kod nas je to sabor. Izvršnu, sad ovisno u kojem sustavu, ali konkretno u Republici Hrvatskoj, to su vlada, odnosno predsjednik vlade, plus predsjednik države. Predsjednika države, njegove ovlasti su kod nas puno manje, dok vlada i premijer imaju puno veće ovlasti. I sudska vlast, zapravo imamo jako puno sudova, od tog je najviši sud u Republici Hrvatskoj Vrhovni sud, a sud koji se brine za ustavopravni poredak cijele države je Ustavni sud. To su neka 2 suda koji se često ističu kao glavna. Zatim također dolazimo do ženskog prava glasa, o kojem smo pričali u cijelom videu. Prošli smo neke države i kako su njihov put prema ženskom pravu glasu. Znači, ponavljam, rekli smo Novi Zeland 1893. SAD 1920. Ujedinjeno kraljevstvo 1918. ali izjednačene 28. Francuska 45. Jugoslavija također 45. Još jednom bih se volio samo spomenuti zakon o prohibiciji našeg gospodina Andrewa Volsteada, tu mi je stao, pa evo ovo je njegova slika, sjećamo ga se i sa početnog slikokaza. Zatim dolazimo do nekih sad zapravo dolazimo do definicije liberalne demokracije, odnosno do načela na kojima bi se trebala za koje bi se trebala zalagati i koja bi trebala biti temeljna liberalne demokracije. A to su odvrtio sam do kraja, samo sekunda. A to su opće pravo glasa, ljudska prava, sloboda tiska, zapravo bilo kakva sloboda. Također, jedna vrlo kontroverzna tema u ovo vrijeme, ali i dan danas je sekularizam, odnosno odvajanje crkve od države. Postojale su države i zapravo u većini država danas i je odvojena crkva od države. Jedna od prvih država u kojima je to bilo stvarno do kraja izvedeno je Francuska, 1905. Zakon o odvajanju crkve od države, ali i prije toga za vrijeme Francuske revolucije Napoleona je crkva bila odvojena od države. I za kraj ostaje nam ekonomija, odnosno jedna vrlo važna ekonomska politika, a to je laissez-faire. Odnosno, pusti stvari da teku svojim tijekom. Ona je zasnovana na idejama liberalne ekonomije Adama Smitha, kojeg smo spominjali prošle godine, i zapravo je neka preteča kapitalizma. To zapravo je kapitalizam, odnosno bitnije od kapitalizma, ona se zalaže, odnosno ne da se zalaže, ona se protivi državnom intervenionizmu. To je kada država se malo po malo upliče, rekao je Adam Smith, nevidljiva ruka. Znači ona pomaže tu
kao treba malo sufinancirati ovo, treba ono. Laissez-faire se tome protivi. Oni kažu ne, pusti stvari neka teku svojim tijekom i radit će. Zakon, ponude i potražnje, u teoriji bi se trebao u jednom trenutku izjednačiti. Šta kad nije izjednačen? Laissez-faire kaže pusti, izjednačit će se. Eto ga. I time smo došli do kraja današnjeg videa. Ovdje sam vam izdvojio, mislim da će vam biti jako korisno da si negdje zapišete, apsolutno sve godine važne i sva 3 udžbenika, sve godine koje se spominju, vezano uz ove lekcije, parlamentarne demokracije. I to je to. Došli smo stvarno do kraja današnjeg videa. Spauzirajte, poslikajte si, prepišite ako vam treba. Ja mislim, meni će definitivno koristiti, a valjda će i vama. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Bio je dosta dugačak, ja sam pričao 45 minuta, baš sam se uživio u parlamentarne demokracije. Kažem, videi će postojati sve dulji i dulji, ali mislim da baš zato ću ih početi dijeliti na manje videe. Sljedeća tema koja nam dolazi su totalitarni režimi, pa to je zapravo jedna lekcija u kojima se prolazi 3, ja ću zapravo proći i 4, frankoizam, kako se naziva u Španjolskoj. U jednoj lekciji ja mislim da to neće biti dobro, da će video trajati 1,5 sata, tako da rađe ću ja to proći u 4 manja videa, odnosno možda 3. Vidjet ćemo kako ćemo frankoizam obaviti. To je bilo to, onda se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.